Mogu ja pitanje? Gospod Novak, izvolite. Znači ovako, ono što zanima građane, neminovno je da će do poskupljenja vode doći. Jel' tako? To je biti neminovno ispada. E sad mene zanima kako će se ovaj dio vode koji je do sad, kako će se to odraziti na buduću cijenu vode. Znači kad bude poskupila voda, građani će plaćati dva puta poskupljenje vode, jel' tako? Ono što je potrošeno do onda i u buduće. Tako da će im apsolutno biti računi puno veći. Mi ćemo postupiti za naše korisnike po odlukama nadležnih institucija. Nakon revizije, stručnih ocjena, vještačenja, znači svih nadležnih institucija. Između dvije grupacije gdje očigledno ne može doći do dogovora. To je jasno, ali... Ono što je sada nepravomoćna presuda Trgovačkog suda koja definira da ono što je neupitno, to smo mi platili, to smo mi dokazali, a da uporište u ugovorima ovaj preostali iznos koji je veći od 100%, nema uporište ugovora. Ali to ćemo prepustiti nadležnim institucijama da mi ne prejudiciramo nekakve buduće pravomoćne presude, bilo koje institucije. Znači ono što će biti sutra zaračunato za naše korisnike, naše sugrađane, bit će po svim elementima koji će proći procjene i revizije. Kako ta cijena bude bila, ona će biti. Mi kad smo tako imali razgovor, bilo je onako još jedno potpitanje, pa što ako ta cijena bude bila još veća? Pa ona će takva biti ako se revizijom utvrdi da je tako. Vi imate standarde, koliko djelatnika možete imati, na kojem sustavu, po standardima, po propisima, što se može ući u cijenu koštanja, tehnički, ugovorno, kako god gledamo. Znači, mi ćemo prihvatiti cijenu koju određe odrede institucije. To je jasno, ali znači može se dogoditi... Ne možemo reći... Jasno, mislim, godinu dana će još malo proći. Građani plaćaju, ne plaća se neki dio koji je upitan, može se dogoditi da građani jednostavno... Nakon... Ono što smo mi, gospodine Novak, očekivali od tvrtke Hidrobel, da na vrijeme postavi pitanje, znači preispitivanja novo izmijenjenih okolnosti pred nadležnim institucijama. To nije rekao neko ispred grada ili skupštine, nego nadležni trgovački sud.